Prije 150 godina u promet je puštena prva željeznička pruga na relaciji Zidani most Zaprešić-Zagreb-Sisak. O značaju željeznice na razvoj Zaprešića razgovarali su članovi Matice Hrvatske Ogranak Zaprešić sa svojim gostima. Zaprešić se zbog svog geografskog položaja našao na trasi pruge i time je dobio kolodvor za utovar i istovar robe. Iako je Zaprešić tada bio mjesto s malim brojem stanovnika, uvođenje željeznice imalo je velik utjecaj na njegov razvoj. Čini mi se da smo danas tek shvatili što je u povijesnom kontekstu na razini Zaprešića i ove pruge, ali i na razini cijele Hrvatske, gdje se željeznički promet relativno polako razvijao, značila izgradnja pruge 862. čime Zaprešić i Zagreb dobivaju izravnu vezu za Sloveniju, za Trst, za Beč, odnosno za zapadnu Europu. Ako želite znati više o ovoj temi, od 5. listopada svratite u gradsku knjižnicu i pogledajte izložbu povodom 150. godišnjice prve pruge. Radionicom iz kemije započeo je tjedan dana Mladih za znanost, projekt kojeg je osmislio i pokrenuo Tin Klašić. Učenike viših razreda osnovne te prvog razreda srednje škole čeka tjedan ispunjen nizom praktičnih predavanja iz svih područja prirodnih znanosti. Cilj projekta je na zabavan i edukativan način probuditi u mladima interes za znanost. Cilj ovih predavanja je popularizirati znanost, posebno područja kemije, fizike, matematike i informatike, privući mlade ka znanosti i pokušati potaknuti mlade na daljnji rad u području znanosti. Radionica je zamišljena na interaktivan način tako da su učenici uključeni u cijeli proces i mogu pokazati svoje znanje. Tin se nada kako će ovim putem motivirati neke od njih na bavljenje kemijom, a sudeći po angažiranosti okupljenih učenika, interes svakako postoji. Izvedenim kemijskim pokusima između ostaloga je pokazao kako djeluju i nastaju spojevi poput ugljičnog dioksida. Danas smo imali priliku vidjeti ugljikove okside, posebno CO2, ugljični dioksid i CO ugljikov monoksid. Istraživali smo njihova fizikalna svojstva, dobivanje i neke zanimljive pokuse smo radili, a zapravo ključ je bio pokazati da je CO2 štitan za zemlju. Stvarno je edukativno, poučno, s druge strane ipak zabavno, ne može ti dosaditi. Sve samo super. Tjedan Mladih za znanost prilika je učenicima da otkriju kako su znanosti poput kemije dio svakodnevnih procesa koji ih okružuju. Praktični dio ovih petodnevnih predavanja upravo je ono što ovaj projekt čini pristupačnim i zanimljivim za mlade ljude. Desni trak ulice Maršala Tita u smjeru Zagreba, kod Petrekovićeve ulice, bit će zatvoren 4.10. a ne 3.10. 3. listopada s početkom u 19.30 u osnovnoj školi Antuna Augustinčića održava se 7. Zaprešićka kajkavska večer. 4. listopada u 17 sati počinje promocija knjige Između Europe i Mediterana, Filozofija Nikole Skledara. Promocija knjige će se održati u Visokoj školi Baltazar Adam Krčelić, dvorana 2. U 19 sati u kinodvorani Pučkog otvorenog učilišta održava se koncert Kulturno-umjetničkog društva Jablanovec i gostiju. Zagrebačka županija raspisala je natječaj za dodjelu stipendije za školsku godinu 2012-2013. Natječaj je otvoren do 12. listopada 2012. a odnosi se na učenike i studente s prebivalištem na području Zagrebačke županije. U ovoj školskoj godini Zagrebačka županija dodijeliti će 81 novu stipendiju i to 45 za učenike te 36 za studente. Za nove stipendiste i 130 starih koji nastavljaju redovno školovanje, Zagrebačka županija osigurala je 2350 milijuna kuna. Oduvijek ste htjeli naučiti kako se rade vrhunske slastice i kolači ili jednostavno volite kuhati. Onda je pravo vrijeme da stavite pregaču jer Srednja škola Ban Josip Jelačić nudi vam besplatni tečaj osnova slastičarstva. Otkrite i savladajte vrste tijesta, biskvitnih masa, krema, glazura i dekoracija. Prijave traju do 12. tečaj će početi 15. listopada. Za sve dodatne informacije posjetite web stranicu Srednje škole. Radi izgradnje kanalizacijskog kolektora do 24.9. do 24.11.2012. zatvorit će se promet u dijelu Krapinske ulice od križanja s ulicom Marinka Bašića do križanja s Trešnjevačkom ulicom te Trešnjevačka ulica u punoj dužini. Promet će biti zatvoren za sva vozila osim za vozila stanara i gradilišta. Preporučen je obilazak i ulicu Marinka Bašića po kojoj se za vrijeme privremenog zatvaranja Krapinske ulice promet odvija dvosmjerno, dok je Krapinska u smjeru od Stubičke ulice do mjesta izvođenja radova Slijepa ulica.